11 čudnih simptoma nedostatka vitamina D koje morate znati. Mnogi ljudi imaju nedostatak vitamina D, a da toga nisu ni svjesni. Problem je što simptomi često nisu očiti i mogu izgledati kao potpuno nepovezani zdravstveni problemi. U ovom videu pokazat ću vam 11 neobičnih simptoma nedostatka vitamina D koje mnogi ljudi ignoriraju i kako ih riješiti ili barem ublažiti. Vitamin D je poseban vitamin jer se u tijelu ponaša više kao hormon nego kao klasični vitamin. Tijelo ga može proizvoditi kada je koža izložena sunčevoj svjetlosti, a zatim utječe na veliki broj procesa u organizmu. Je li nedostatak vitamina D opasan? Može biti. Dugotrajan nedostatak povezan je s povećanim rizikom za problemi s kostima, osteomalacija, omekšavanje kostiju, osteoporoza, slabiji imunitet, češće infekcije, sporiji oporavak, kronični umor i slabost, veći rizik za neke bolesti. Istraživanja pokazuju povezanost s srčanim bolestima, autoimunim bolestima, dijabetesom tipa 2. Tko najčešće ima nedostatak vitamina D? Rizične skupine uključuju ljudi koji rijetko izlaze na sunce, osobe koje rade u zatvorenom prostoru, starije osobe, ljudi s tamnijom kožom, osobe s prekomjernom tjelesnom težinom. Prvi simptom je umor i nedostatak energije. Ako stalno osjećate umor, čak i nakon dobrog sna, jedan od mogućih razloga može biti nedostatak vitamina D. Vitamin D ima važnu ulogu u proizvodnji energije u tijelu. Bez njega, stanice jednostavno ne mogu učinkovito koristiti energiju. Drugi simptom je bol u kostima. Vitamin D je ključan za apsorpciju kalcija. Kada ga nema dovoljno, kosti mogu postati bolne ili osjetljive. Mnogi ljudi misle da imaju problem s mišićima ili s globovima, ali pravi uzrok može biti upravo nedostatak vitamina D. Treći znak je slabost mišića. Jedan od čestih znakova je slabost mišića, posebno u nogama. To može uzrokovati osjećaj nestabilnosti ili poteškoće pri ustajanju. Četvrti znak je depresija ili loše raspoloženje. Vitamin D ima važan utjecaj na mozak i neurotransmitere. Niska razina vitamina D povezana je s većim rizikom od depresije i lošeg raspoloženja. Peti znak je pretjerano znojenje glave. Jedan od ranih znakova nedostatka vitamina D može biti pojačano znojenje na glavi. Ovaj simptom često se javlja kod beba, ali može se pojaviti i kod odraslih. 6. Sporo zacjeljivanje rana. Vitamin D sudjeluje u procesu regeneracije tkiva. Ako rane sporo zacjeljuju, moguće je da tijelu nedostaje vitamina D. 7. Česte infekcije. Vitamin D igra veliku ulogu u imunološkom sustavu. Niska razina vitamina D može dovesti do češćih prehlada, infekcija dišnih puteva i slabijeg imuniteta. 8. Gubitak kose. Teški nedostatak vitamina D povezuje se s određenim oblicima gubitka kose, poput alopecije. 9. Bol u donjem dijelu leđa. Neka istraživanja pokazuju da je kronična bol u donjem dijelu leđa povezana s niskom razinom vitamina D. 10. Slab imunitet. Ako često obolijevate ili imate slab imunološki sustav, nedostatak vitamina D može biti jedan od razloga. 11. Problemi sa snom. Vitamin D utječe na regulaciju sna i cirkadijalni ritam. Niska razina može dovesti do lošeg sna, nesanice, pa čak i kroničnog umora. Zaključak. Nedostatak vitamina D je zapravo vrlo čest, posebno kod ljudi koji ne provode dovoljno vremena na suncu, imaju tamniju kožu ili žive u područjima s malo sunčeve svjetlosti. Ako imate nekoliko ovih simptoma, možda bi bilo dobro provjeriti razinu vitamina D. Rješenja uključuju izlaganje suncu, pravilnu prehranu i suplementaciju vitaminom D. Hvala na pažnji, molim vas da se pretplatite na kanal.